17 godina ja radim do tog cilja. Kad sam to dobio, to je neki osjećaj koji ja ne mogu da objasnim, ali bih želio da svako prođe kroz to i da osjeti taj osjećaj. Ja se još uvijek trudim da postanem ponovo šampion. Sa 37 godina. Iako sa 39 treba. Kad si prvi put otišao na Tajland? Ja mislim sa 22 godine. Kakav ti je bio osjećaj? Taj prvi put me zanima. Jesi se borio tada? Jesam. Odmah se borio? Da. Jebeš budalo. Morao sam. Pazi, ja sam počeo sa 18 godina. Ja sam odmah 10 godina iza sviju Tajlanđana. Jer oni kreću sa 7-8 godina. Znači, ja sam morao nekako da steknem to znanje i to iskustvo što prije da bi došao do ovog cilja gde sam sad. Znači, uspeo si sve da uradiš. Uspeo sam.